Legas, kako god ti kaže. Mi je friends fakulteta, može jedan pjesak za njega moja. Ispod oka gledam, misli je se za me. Il me parfum odjeće, tek na reko posjeće. Is that in the good life? Is good in the world? And in all случаях, rose was the setting. Prije nego nas je troje, a njega se izvrnu.